Počinjemo sa logičkim sudom. Sud je nekakva izjava za koju može vrijediti samo da je istina ili da je laž. Ne može biti i istina i laž, niti može biti nešto treće. Dakle, izjava smislena može biti bilo istina, bilo laž. Što vam se čini ova prva izjava? A, je li to sud? Ne. Zato što nije izjava, nego pitanje, zato nije sud. Ovo drugo, je li to sud? Je. Izjava jest, ali da li je istinita ili lažna? Je li to vi ne znate ili je dvosmisleno? Da, zavisno od toga što se misli, ko govori. Tako da nije sud, jer za sud mora vrijediti samo jedno, ili istina ili laž. Nije važno da mi znamo da li istina ili laž, ali važno je da se može utvrditi je li istina ili laž. Naprimjer, ovdje ima 25 potpisa. Je li to sud? Je li istinit ili lažan? Ne znam. Ali nema veze što vi ne znate, to je svejedno sud. Zato što ili ima 25 ili nema 25. Dakle, na ovoj listi ima 25 potpisa, je sud koji u ovom slučaju lažan sud. Ali iako ne znate, iako unaprijed niste znali odgovor na sve jedno, je to bio sud. A ova izjava C, da li je ona sud? Da. Da li istinita je lažna? Pa neki od brodova jesu jedrenjaci, ali nisu svi. Dakle, za neke brodove je istinita, za neke lažna. Tako da ova izjava ovisi o kontekstu u kojem je izrečena. Ovako kako je postavljena, nije sud. Iako je smislena izjava, nije nužno jedno od dvoje, istina je laž, nego može mijenjati zavisno od konteksta istinitosti. D. Da li je sud to prvo? Dakle, D je sud i slažete se svi da je lažna. To ćemo zapisati ovako. Istinitost suda, ja sam ga označio sa D, ću sa tau označiti. Ovaj tu desno znak. Istinitost od D je laž. Laž, lažna, neistinit je D, označit ću sa obrnutim slovom T. Naime, sa slovom T, što dolazi od engleskog true, označava se istina. A onda obrnuta istina ili zokrenuta istina ili zokrenuto T je neistina ili laž. Ovdje gore nisam ni mogao testirati valjanost, ne bi imalo smisla testirati valjanost ako nešto nije sud. Da li je E sud? Da. Da li je istinit ili lažan? Istinit. T je oduvijek bio sud, pa čak i onda kad se mislilo krivo da je lažan sud. Jer može biti samo jedno, ili se vrti ili se ne vrti. Da li je F sud? F nije sud, nije izjavna rečenica, nekakva naredba ili uslišna. Sud se može negirati, dakle, negacija suda je suprotna valjanosti od samog suda koji je negiran. Negacija od istine je laž, negacija laži je istina. Ne istina je laž ili neistina, a ne laž je istina. Negacija se označava sa ovim polegnutim L, čitamo nije. Ovdje imamo tablicu valjanosti koja nam daje sve mogućnosti za negaciju. Ovdje imamo originalan sud, to je prva negacija. Druga negacija mijenja istinitost. Kada je polazni sud, to je ovaj drugi, bio istinit, njegova negacija, to je treći, je neistinit. A kada je ovaj polazni sud bio lažan, njegova negacija, to je treći sud, je istinit. A i dvostruka negacija u isto vrijeme poprimaju istinitost i laž. A i ne A, pogledajte, ova retka nekako su ista. Ista je valjanost. Vidjet ćete, takve ćemo sudove zvati ekvivalentnima, ako je njihova valjanost uvijek ista. Konjukcija odgovara vezniku i u jeziku koji se iznosi u govoru. Konjukcija je istinita samo kad oba suda koja su spojena konjukcijom istinita. Naprimjer, u ovoj sobi
nalazi se košara za otpatke i automobil. Takav sud, takva konjukcija je lažna. Jer makar se tu nalazi košara za otpatke, ne nalazi se automobil. Pa onda nije istina da se tu nalazi košara za otpatke i automobil. Ovdje vidite tablicu valjanosti, koja je malo drugačija nego prije, ovako će se ponavljati u budućem. Ukupno su 4 mogućnosti. 2 mogućnosti za sud A i sud B od kojih se tvori konjukcija. Sud A može biti istinit ili lažan. To je navedeno ovdje u recima. A sud B je također istinit ili lažan, što je navedeno u stupcima. Ukupno imam 4 onda mogućnosti za konjukciju. Variram A istinitost laž i B istinitost laž. Istinitost konjukcije se onda nalazi na sjecištu stupca i retka koji odgovaraju B i A. Pa vidimo ovdje u tablici. Naime, istina je navedena samo u stupcu u kojem je B istina i u retku u kojem je A istina. A u retku u kojem je A laž vidimo same lažne rezultate konjukcije, također u stupcu u kojem je B laž, konjukcija je uvijek lažna. Dakle, kad god je bilo koja od izjava lažna, imamo lažnu konjukciju. Disjunkcija. Disjunkcija odgovara korištenju veznika ili u jeziku. U ovoj sobi nalazi se košara za otpatke ili automobil. Kako bi ocijenili istinitost te tvrdnje? To vam se čini istinito. U toj percepciji disjunkcija odgovara i ova definicija. Naime, pogledajte, da bi disjunkcija bila istinita, dovoljno je da jedna od sudova od kojih se tvori je istina. Reci odgovaraju valjanosti suda A, a stupci valjanosti suda B. I onda kad god je bilo koji od sudova valjan, na primjer u srednjem retku gdje je A valjan, nalazi se same valjane, odnosno točne, odnosno konjukcije koje su istina, i u srednjem stupcu, tamo gdje je B istina, nalazi se samo vrijednosti disjunkcije koje su istina. Jedina mogućnost za disjunkciju da bude lažna je da oba dva suda od kojih je tvorena su lažna. Naprimjer, u ovoj sobi nalazi se automobil ili brod. Za ovu sobu je lažna tvrdnja, u ovoj sobi nalazi se automobil ili brod. U nekoj drugoj, u recimo autosalonu, bi takva tvrdnja vjerojatno bila istinita. Ekvivalencija odgovara tome da su sudovi jednako vrijedni, dakle iste istinitosti. Ako je A istina i B istina, ako je A laž i B laž. Dakle, postoji ekvivalencija između sudova, ako je njihova istinitost uvijek jedna. Dva suda su ekvivalentna ako su oba dva istinita. Dva suda su isto ekvivalentna ako su oba dva lažna. I sudovi nisu ekvivalentni ako je jedan istina, a drugi laž, ili prvi laž, a drugi istina. Kažemo A ako i samo ako B, odnosno prvo vrijedi ako i samo ako drugo vrijedi, ili A je nužno i dovoljno za B. Implikacija odgovara logičkom zaključivanju koje počinje sa određenom pretpostavkom i dolazi do nekog zaključka. Naprimjer, ako bi ovako zaključivao, pretpostavim da je danas padala kiša i iz tog ću zaključiti da su ulice mokre. To bi bilo valjano zaključivanje. Jer istinitost pretpostavke povlači istinitost zaključka. Ali iz zaključka nismo tvrdili da iz zaključka se može povući istinitost pretpostavka. Naime, ako su ulice mokre, recimo, da li možemo zaključiti da je padala kiša? Prošle godine pao jedan dobar snijeg koji je stajao par dana i ulice su bile mokre iako nije kišilo. Za onaj prvi dan snježilo je, a bile su mokre onih drugih dana kad je sunce dosta jako sjalo i onda se led topio. Ne bi bilo veze s kišom. No? Gdje se negdje poplava, ulice mokre, a kišilo nije. Dakle, postoji druga mogućnost. Kažemo, iz A slijedi B. Ili ako A, tada B. Ako je kišilo, tada su ulice mokre. Ulice su mokre ako je kišilo. Ali nećemo reći ulice su mokre ako i samo ako je kišilo. Jer mogu ulice biti mokre i ako nije kišilo, dakle, samo ako je kišilo. Vidite razliku između onog prije. Ovdje osim toga piše se jedna strelica, a gore su pisale dvije strelice u jednu i drugu stranu. Dakle, gore smo imali ekvivalenciju između tvrdnje, ovdje samo ako je pretpostavka zadovoljena, mora vrijediti da zaključak je istinit. U slučaju da pretpostavka nije zadovoljena,
Mi ne možemo ništa tvrditi o zaključku. Ako je prva tvrdnja lažna, pretpostavka lažna, može biti bilo istina, bilo lažna. Dakle, iz lažne pretpostavke mogao se dobiti istinita implikacija. Ono što vam je bitno da zapamtite, da kad krenete sa istinom, implikacija mora završiti s istinom. A kad krenete s laži, zapravo implikacija ništa ne tvrdi.